Samo Dobar dan svima. Samo mi molim vas potvrdite da li svi vidite ovu prezentaciju u full screenu. vidimo, Vidimo. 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 Vidite? Ok, super, hvala vam puno. Ok, dobar dan. Moje ime je Petra Mađačić, ja sam iz Zaklade Solidarna i danas ću ja voditi ovu informativnu radionicu za javni poziv za poticanje sudjelovanja na izborima Go Out and Vote, čiji je cilj zapravo podržati akcije i kampanje koji potiču ljude na glasovanje za obranu europskih vrijednosti. Sa mnom je moj kolega Vili Mance iz Zaklade Solidarna koji će hendlati ovaj tehnički dio i pratiti vaša pitanja u komentarima, odgovarati na njih i kasnije ćemo još i glasovno pitanja poslušati. I mislim da je ovdje s nama i kolegica Milena Babić iz Zaklade Slagalica, tako da pozdrav i našoj kolegici Mileni koja je zajedno sa Zakladom Solidarna Crnvosom iz Slovenije u konzorciju cijelog Impact for Values programa. Dakle, ne znam koliko ste imali prilike vidjeti, ovaj poziv je bio otvoren u Hrvatskoj već i 5.11.2025. godine, zbog toga što kako radimo u projektu partnerstva sa Slovenijom, tada su bili aktualni izbori, a poziv je morao ići istovremeno van, tako da je ova radionica i planirana zapravo unaprijed za 30.6.2026. godine, da bude barem nešto bliže našim predstojećim izborima. Ovaj poziv je otvoren do 1.1.2028. godine ili do iskorištenja sredstava, s obzirom na to da je to poziv koji će biti stalno otvoren poziv, moći ćete se prijavljivati kontinuirano na njega. Od ovih praktičkih informacija radionica će trajati 90 minuta. Pitanja, kao što sam rekla, možete postavljati glasom ili u chatu. Radionica se snima, tako da, kao što sam na početku, ako vam nije ugodno da budete na kameri, možete slobodno isključiti vašu kameru. I molimo da isključite mikrofone i da budu utišeni zapravo dok ne dobijete riječ ako ćete postavljati glasovna pitanja. Dakle, ovaj poziv je poziv koji se provodi u Sloveniji i Hrvatskoj i ukupni iznos dostupnih sredstava koji je predviđen za obje zemlje je 100.000 eura, dok je iznos koji je predviđen za akcije i projekte u Hrvatskoj 40.000 eura. Poziv je namijenjen udrugama koje su osnovane i registrirane u Republici Hrvatskoj, a sama svrha financiranja je podržati organizacije civilnog društva u Hrvatskoj u provedbi akcija i projekta, odnosno kampanja koje potiču ljude na glasovanje za obranu europskih vrijednosti. I naravno napominjemo kako nijedna aktivnost ne smije niti neizravno podržavati točno određenu političku stranku ili kandidata ili kandidatkinju. Trajanje podrške je najmanje 1 mjesec, dok najviše može biti 6 mjeseci, dok iznos je podrške minimalni 1.000 eura, a maksimalni 10.000 eura. Ono što mi želimo podržati su akcije i kampanje koje targetiraju izbore u Hrvatskoj. Mi znamo, evo ga, to sam i navela, da su prvi izbori, parlamentarni izbori u proljeće 2028. godine, dok je super izborna godina tek 2029. godine kada se odvijaju lokalni izbori, izbori za Europski parlament i predsjednički izbori. No, u principu to ne znači da vi ne možete raditi neke aktivnosti i akcije koje su vezane za izbore. Kasnije ćemo doći do prihvatljivih aktivnosti i nekih mogućnosti aktivnosti koje možete provoditi u sklopu ovog poziva. Prihvatljivi prijavitelji su udruge koje su osnovane i registrirane u Republici Hrvatskoj i upisane su u registar neprofitnih organizacija i one
principu moraju biti neovisne, što bi značilo da su bez političke, vjerske ili komercijalne afilijacije. Prijavitelji koji nisu prihvatljivi su lokalne akcijske grupe, zajednička vijeća općina, političke stranke, vjerske institucije, socijalni partneri i zadruge, a pod socijalnim partnerima se misli na sindikate i na pregovaračka tijela poslodavaca koja su definirana prema pravilima Europske unije. Napominjem da kada se prijavljujete, dakle, možete imati aktivnu najviše jednu akciju u sklopu ovog javnog poziva. To bi značilo da ne možete prijaviti drugu akciju sve dok je njezin prijedlog u fazi odabira ili provedbe. No svakako možete prijaviti drugu akciju ako vaš prvotno podneseni prijedlog je odbijen ili ako je vaša akcija ili projekt odobren, odnosno završili se sa provedbom i izvještaj završni je odobren. Svakako, ono na što treba obratiti pozornost u slučaju da se u sklopu od nekih prijašnjih poziva bili korisnik, odabrani prijavitelj mora imati podmirene sve dospjele financijske obaveze prema Zakladi Slagalica i Zakladi Solidarna prije potpisivanja ugovora o financijskoj podršci. Partnerstvo nije obavezno, no možete imati jednog ili više partnera s kojim ćete, ako akcija ili projekt budu odobreni za financiranje, trebate sklopiti sporazum o partnerstvu, odnosno ugovor o provedbi akcije gdje ćete definirati raspodjelu financijskih sredstava kao i sve uloge i obaveze i vas i partnera. Udruga koja je partnerska organizacija može biti sa sjedištem u bilo kojoj državi članici Europske unije, no u principu prihvatljivost strane organizacije ona potvrđuje u izjavi od partnerskoj izjavi, a u principu ako projekt bude odobren za financiranje, onda zapravo se prema zakonodavstvu zemlje iz koje potiče partnerska organizacija se provjerava da li je ona uistinu prihvatljiva. A što se tiče hrvatskih partnerskih udruga, za njih vrijede isti kriteriji prihvatljivosti kao što su i za prijavitelje. Rekla sam već kako je potrebno obavezno prilikom podnošenja prijave ispuniti i potpisati izjavu partnera i kao partner organizacija može sudjelovati u više akcija istovremeno bez ograničenja. Naravno, svi prijavitelji prijavljeni projekti moraju poštovati temeljna prava i vrijednosti Europske unije, kao što su ljudsko dostojanstvo, sloboda, demokracija, jednakost, vladavina prava i ljudskih prava, uključujući naravno i prava manjina. Ovo je nešto što vrijedi na razini cijelog našeg Impact for Values 2.0 programa, a to je da pojedinačna organizacija može dobiti maksimalno 60.000 eura iz ovog konkretnog programa. Znači, ako ste bili korisnik poziva 3 primjerice, tada će vam se zbrajati primici od pojedinačnih poziva. Znači, ono što ste, dakle, sredstva koja su vam dodijeljena kroz poziv 3 će se zbrajati s ovim sredstvima i ne bi smjela prelaziti 60.000 eura. To u principu vrijedi i za partnerske organizacije, samo se to onda ne zbraja zasebno, nego pojedinačno za prijavitelja i za partnersku organizaciju. Očekivani rezultati poziva su ojačana zagovaračka, odnosno vođdog uloga udruga, povećana promocija i svijest javnosti o pravima i temeljnim vrijednostima Europske unije, te povećan građanski angažman u zaštiti okoliša, odnosno klimatskim promjenama. U sklopu ovog poziva bit će podržani programi koji doprinose najmanje jednom navedenom rezultatu poziva i najmanje jednom povezanom pokazatelju svakih od ovih već spomenutih rezultata koji morate, dakle, odabrati najmanje jedan taj i najmanje jedan povezani pokazatelj koji slijedi pregled ovdje.
Dakle, ovdje smo naveli nekakav pregled obaveznih pokazatelja, oni su naravno detaljnije opisani što oni znače u uputama za prijavitelje, tako da molim da to dodatno proučite ako ćete se prijavljivati na ovaj poziv. Kod prvog rezultata ojačana zagovaračka vođa uloga organizacija civilnog društva, ovdje su navedeni dakle pokazatelji, neki od pokazatelja koje možete odabrati, s tim da su boldani oni za koji su u principu više prikladni koji će imati pravo prvenstva u sklopu ovog konkretnog poziva, a to su broj organizacija civilnog društva koje su mobilizirali građane na sudjelovanje u njihovim aktivnostima, broj organizacija civilnog društva koje se bave građanskim obrazovanjem i odgojem, te broj organizacija civilnog društva koji su uključeni u praćenje javnog odlučivanja. Kod rezultata 2, tu su naravno navedeni 5 pokazatelja koje pripadaju njemu, kod povećane promocije svijesti javnosti o pravima i temeljnim vrijednostima EU, no poseban fokus je na broj provedenih akcija ili kampanja podizanja svijesti. Dok je kod rezultata 3, odnosno povećanog građanskog angažmana u zaštiti okoliša, odnosno klimatskim promjenama, fokus na pokazateljima broj inovativnih metoda razvijenih za zaštitu okoliša, klimatske promjene, kao i broj provedenih aktivnosti podizanja svijesti, odnosno kampanje. Odmah da tu kažem da inovativna metoda znači da ne znači nužno da morate sada izmišljati nešto novo, već se to odnosi na neku metodu koju do sada vaša organizacija nije koristila ili se radi o nadogradnji neke druge metode koje ste već i koristili. U principu voljela bih sada se osvrnuti na to što je akcija, što je projekt, jer se u sklopu ovog javnog poziva financiraju i akcije, a ne samo projekti. Akcija bi značila da je to jednokratna kratka akcija i to bi bila primjer kampanja, jednokratna kampanja kojima se potiče na sudjelovanje na izborima. Na jednoj edukaciji sam, počekajte samo trenutak da se malo umaknem. Evo, molim samo još jednom da se da stišate zvuk, Vilme, možeš i ti, tako da idemo dalje. I drugi primjer akcije, neko jednokratno javno predstavljanje kandidata i kandidatkinje, gdje se oni zapravo izjašnjavaju o nekim zahtjevima lokalne zajednice ili civilnog društva ili bi to mogla biti neka akcija kojom želite potaknuti kandidati ili kandidatkinje da se odrede prema nekim vašim zahtjevima ili europskim vrijednostima. Mnogi projekt, kao što ja vjerujem da znate, vremenski ograničen, ima definirane ciljeve aktivnosti i predstavlja nekakvu cjelinu. Akcija bi recimo bila možda kao samo nekakva dio aktivnosti u projektu, ali znači primjer projekta bi bilo recimo da radite polugodišnji ciklus radionica, recimo za osvještavanje građana o njihovim biračkim pravima. Dakle, prihvatljivo je jedno i drugo. Samo bi akcija po samo svojoj prirodi onda u principu trebala i kraće trajati. Ovdje su navedene primjeri prihvatljivih aktivnosti koje naravno nisu jedine prihvatljive aktivnosti, ovo su samo neke od izdvojenih aktivnosti. Vi svakako tu možete stavljati svoje neke druge aktivnosti za koje smatrate da su prikladne i u skladu sa vašim vrijednostima i ono što radi vaša organizacija. Evo, primjer je neka komunikacijska kampanja kojom ćete poticati ljude da izađu na izbore, da glasaju za obrani europskih vrijednosti, ali bi naravno trebale izlaziti izvan naših mjehurića, a ne zapravo da pričamo samo osobama koje već podržavaju vrijednosti Europske unije, nego da se malo proširimo izvan tog naših mjehurića. Također su to aktivnosti, kao što smo spomenuli, da se od kandidata i kandidatkinja zahtijeva da se izjasne određenim temama i pitanjima iz kojeg se mogu vidjeti njihovi stavovi u vezi vrijednosti Europske unije.
možete pratiti reakcije pojedinih stranaka ili kandidata i u principu pomoći biračima da na taj način se mogu lakše odlučiti, da im pokažete koje su sadržane razlike među njima. Također možete raditi različite analize o djelovanju političkih stranaka, kandidata i kandidatkinja, o njihovim stavovima i stoga se možete zapravo prikupiti kao i u ovoj prethodnoj aktivnosti informacije o tome na koji način oni stvarno postupaju, a ne načelno da li su za ili su protiv. To je posebno naravno vezano za područja važna za poštivanje vrijednosti Europske unije. Možete razvijati neke alate koji će prikazivati stavove pojedinih stranaka i raditi akcije koje su usmjerene na aktivaciju zajednice. I naravno sve aktivnosti moraju se provoditi u državama članicama Europske unije i nijedna aktivnost ne smije posredno ili neposredno podržavati točno određenu stranku ili kandidata ili kandidatkinju. I naravno recimo kada organizirate nekako sučeljavanje, primjerice potrebno je organizirati i ravnopravno postupanje prema svim strankama, kandidatima i kandidatkinjama, a to bi značilo da u trenutku kada organizirate primjerice sučeljavanje, na isto morate pozvati kandidate koji u tom trenutku imaju minimalno 1% podrške prema istraživanju javnog mnijenja. I nije nužno da se oni moraju odazvati, ali je važno da ste vi ispoštovali to pravilo da ste svima osigurali ravnopravni pristup i da ste ravnopravno postupili prema svima. Horizontalni prioriteti cijelog našeg Impact for Values programa su integracija rodne perspektive i uključivanje mladih u akcije i projekte. Odnosno organizacije koje se prijavljuju na te pozive Impact for Values trebaju razmisliti i prikazati kako će vaš program zapravo prepoznati rodne razlike, promicati ravnopravnost spolova, uključiti rodnu perspektivu u sve faze provedbe, osigurati uključivanje žena i rodno osjetljivih skupina, na koji način ćete primijeniti rodno osjetljive mjere i alate, te je važno da sve aktivnosti prilagodite stvarnim potrebama žena, muškaraca i rodno osjetljivih skupina. A što se tiče uključivanja mladih, važno je da se osigura aktivno sudjelovanje mladih u svim fazama razvoja provedbe i same evaluacije akcije, odnosno projekta. Detaljno o ovim horizontalnim prioritetima imate u uputama za prijavitelje, te svakako sugeriram da ih i prođete. Kao što sam spomenula na početku, za Hrvatsku je u sklopu ovog poziva raspoloživo 40.000 eura. Najniži mogući iznos je 1.000 eura koje možete dobiti, a najviši 10.000 eura. Kroz ovaj poziv nije potrebno sufinanciranje, nego se 100% zapravo financira akcija ili projekt i ovdje se radi o paušalnoj financijskoj podršci, lump sum. No, bez obzira na to što se radi o paušalnoj financijskoj podršci, koja u principu ne uključuje financijsko izvještavanje, potrebno je prilikom prijave izraditi financijski plan u propisanom obrascu koji je dostupan na web stranicama Zaklade Solidarna i slagalica, koji je razložen prema rezultatima. I sada bi se voljelo osvrnuti na to što zapravo znači ta paušalna podrška. To znači da plaćanja nisu vezana uz stvarnu potrošnju, već uz ostvarenje ciljeva, odnosno rezultata akcije ili projekta. Nema dokazivanja potrošnje sredstava, dostavljanjem računa, izvoda i slično. I svi dokazi u principu se odnose na sadržaj rezultata, ne na financije, odnosno nastale troškove. Sada se možete pitati zašto onda uopće radimo financijski plan, zašto ga moramo priložiti, a financijski plan nam je zapravo jako važan radi ocjene predloženih troškova, evaluatori to gledaju, kako bi se moglo uskladiti vrijednost za novac i financijska učinkovitost. I također kako bi se mogla procijeniti sama realnost provedbe i procjena provedbenih kapaciteta. I također, kao što je navedeno na prethodnom slajdu, svi rezultati su povezani sa financijskom vrijednošću i vi zapravo razvrstavate
sve vaše troškove po vašim predloženim rezultatima koji se kasnije, ako projekt bude uspješno prijavljen i bude odobren za financiranje, usklađuju dalje sa vašim administratorom ugovora. Od prihvatljivih troškova to su troškovi rada, isključujući dakle volonterske sate, no mogu biti uključeni stvarni troškovi volonterskog rada poput ručka i prijevoza. Zatim su prihvatljivi troškovi, putni troškovi osoblja i volontera, troškovi nabave i korištenja nove ili rabljene opreme, no samo ako je prijeko potrebna za realizaciju projekta i tu se zapravo gleda o samo razmjeni udio, odnosno bit će odobren samo dio koji je amortiziran. Troškovi vanjskih suradnika i oni uključuju sve troškove druge koji su potrebni za provedbu projekta, ne spadaju pod ove ostale kategorije i svakako ćete uključiti 7% vaših izravnih troškova pod neizravne troškove. Malo. To ne radi bez ga. I svakako racionalno planirajte svoje financije jer neekonomični i nepotrebni troškovi neće biti odobreni, čak ni ako prođu evaluaciju i odobreni se za financiranje. Usklađeni financijski plan projekta dovodi u pitanje njegovu izvodljivost, prijedlog će biti odbijen. I svakako pazite na to zbog toga što je u slučaju da konačna vrijednost prihvaćenog proračuna u procesu čišćenja proračuna i usklađivanja istog niža od minimalno dopuštenih vrijednosti akcije, što iznosi 1000 eura, akcija neće biti financirana i bit će odbijena. Dakle, kao što smo naveli, trajanje je najmanje 1 mjesec, najviše 6 mjeseci. No, bez obzira na početak, sve akcije moraju završiti najkasnije do 30.4.2028. godine. Ali u slučaju objektivnih razloga koji su utjecali na kašnjenje u provedbi projekta, korisnik može podnijeti zahtjev za produljenje projekta za najviše 1 mjesec. I isto tako, s obzirom da znamo da su sada i ljetni mjeseci i da izbori još nisu blizu, možda ne razmišljaju svi još o tome. Početak je moguć, znači ako se prijavljujete i od 1.1.2027. Dakle, moguće je da se ugovori ove godine da počne 1.1.2027. godine. Što se tiče izvještavanja isplate ugovorenih projekata, dakle vi u sklopu ovog poziva podnosite samo završno izvješće čiji detalji se dakle utvrđuju u ugovoru o dodjeli financijske podrške, a 90% vrijednosti financijske podrške dobivate u roku od 14 dana nakon potpisivanja ugovora, dok se 10% financijske podrške zadržava do odobrenja konačnog izvješća i isplaćuje se u roku 30 dana po odobrenju završnog izvješća. I naravno uz napomenu da ako korisnik postigne očekivane rezultate, onda će dobiti 10% zadnje financijske podrške, no u suprotnom iznos isplate može biti smanjen. Kako teče postupak prijave, tako da morate ispuniti cjelovitu projektnu prijavu koja uključuje u cijelosti popunjen prijavni obrazac u Wordu, dovršeni financijski plan u Excelu, popunjeni obrazac s podacima o prijavitelju projektu u Excelu, skeniranom, potpisanu i pečatom uvjerenu izjavu prijavitelja u PDF-u, skeniranu, potpisanu i ovjerenu izjavu partnera također u PDF obliku, te skenirani važeći statut ili osnivački akt prijavitelja ako taj dokument nije dostupan u javno dostupnom nacionalnom elektroničnom registru, također u PDF obliku. A ako vaša organizacija statutom nema predviđen pečat, onda ne morate naravno pečatirati izjavu prijavitelja niti partnera.
ali to naravno svakako mora biti navedeno u statutu. Ako u statutu piše da organizacija koristi pečat, onda ćete izjave morati pečatirati. Prijava sa svim propisanim prilozima se dostavlja isključivo u elektroničkom obliku na adresu e-pošte prijava.cerb@solidarna.hr. Svi drugi načini prispjeća prijave zapravo nisu dopušteni i neće biti takve prijave razmatrane. Prijave moraju biti isporučene na navedenu adresu e-pošte najkasnije do 1.1.2028. godine i sve prijave koje će biti isporučene na navedenu adresu e-pošte nakon navedenog roka bit će odbijene. Dakle, vi prijavljujete projekt najkasnije do 1.1.2028. godine ili do isteka sredstava. To će biti naravno sve objavljeno na stranicama Zaklade Solidarne, Zaklada Slagalica pravovremeno. No, s obzirom da ste vidjeli da je konačni rok za provedbu akcije i projekata 30.4.2028. godine, dakle računajte da do tada zapravo morate biti gotovi sa vašim akcijama i projektima u slučaju da se javljate na zadnji rok, odnosno 1.1.2028. godine. Ovo je otprilike planirani kalendar obrade prijava. Dakle, kada se prijava zaprimi, ona zapravo prolazi proces administrativne provjere i provjere prihvatljivosti akcije ili projekta i tada ide u proces procjene. Nakon toga se održava sjednica upravnog odbora i možete očekivati zapravo od trenutka prijave da ćete obavijest o financiranju ili o odbijanju prijave dobiti 14 dana od zaprimanja prijave. I onda zapravo ide proces ugovaranja koji ovisno o kvaliteti prijave koju prijavite, može biti gotovo kratko ili brzo jer se moraju zapravo uskladiti rezultati i financijski plan i onda možete zapravo početi sa provedbom vaših akcija, odnosno projekata. Sa komunikacija sa prijaviteljima će se odvijati putem elektroničke pošte na adresu koju navedete u obrascu podaci o prijavitelju i projektu. Tako da pazite na te adrese, tamo će biti poslane sve obavijesti. Dok je otvoren ovaj poziv, podršku možete dobiti dakle, kroz ovu informativnu radionicu, jer ona će biti postavljena i prezentacije, snimak radionice na web stranicu Zaklade Slagalice i Zaklade Solidarna. Moguća su individualna savjetovanja online, ali samo za organizacije čija je prijava odbijena, a želite se ponovno prijaviti. Da zapravo vidimo što možete zapravo unaprijediti u skladu sa komentarima i prijedlozima evaluatora koji su ocjenjivali vašu prijavu. I naravno možete postavljati pitanja i odgovore putem adrese podrška.cerb@solidarna.hr i to će onda biti na nekakvoj tjednoj bazi objavljivano na stranicama Zaklade Solidarne, Zaklade Slagalica. A za kraće tehničke informacije možete se obratiti i telefonski Zakladi Solidarna na broj telefona koji je naveden u uputama za prijavitelje i kao što sam rekla, sva ostala pitanja na ovoj adresi. Sad dokumentacija i poveznice za dostupnu podršku možete preuzeti putem ovog QR koda. Kao što sam rekla, prezentacija će biti dostupna, tako da ćete slobodno moći preuzeti i na taj način. I s obzirom da smo došli do kraja ovog nekog službenog dijela, htjela bih samo proći kroz primjene financiranih projekata iz Slovenije, jer njima su izbori, kao što ste možda upratili, gotovi. Oni su dosta radili na svojim projektima prethodne godine i još i ovu. Tako da bi samo htjeli istaknuti primjere uspješnih projekata iz Slovenije.
Jedan je od njih Slovenska filantropija, koja je udruga za promicanje volontiranja i njihov naziv akcije je bio Glasimo za vladu solidarnosti. I kao što vidite, oni su zapravo planirali organizirati javnu kampanju za poticanje izlaska na izbore i omogućiti građanima da postavljaju pitanja političkim strankama i provodili su terensku kampanju u različitim dijelovima Slovenije, izrađivali su promotivne materijale za mobilizaciju birača i oni su uspjeli održati javno sučeljavanje 8 političkih stranaka, prikupili su čak 250 pitanja građana putem online upitnika, SMS-a, uživo kroz terensku kampanju. Kampanja je provedena u čak 7 slovenskih gradova kroz neke javne događaje, kvizove i rasprave. Distribuirane su neke značke, naljepnice, drugi promotivni materijali koji su građane nekako ipak mobilizirali za poticanje na izlazak na izbore. I izdvojila sam neke od ključnih rezultata, a to je dakle da su tih osam političkih stranaka, odnosno lista, da su sudjelovali na sučeljavanju, da je 250 pitanja prikupljeno kroz participativan proces, tako da možete i na taj način razmišljati kako oblikovati vašu akciju ili projekt. Raširili su se na 7 gradova, nisu dakle samo provodili u jednom gradu i čak 5.500 građana je dosegnuto uživo i online. Tako da svakako je ovo dobar primjer toga kako jedna dobra mobilizacijska kampanja može mobilizirati toliko građana i osigurati njihovu participaciju za zapravo oblikovanje pitanja za sučeljavanje stranaka, da se stvarno čuje taj glas građana na koji će zapravo onda odgovoriti te političke stranke. Drugi dobar primjer je od ustanove Umanotere, Slovenska fundacija za trajnostni razvoj, i oni što su htjeli napraviti jest da su htjeli isto tako uključiti građane da oblikuju zahtjeve prema političkim strankama. I oni su htjeli razviti online alat za usporedbu stavova birača i političkih stranaka, te na taj način potaknuti političke stranke da javno predstave svoje stavove, te da informiraju i motiviraju građane za sudjelovanje na izborima. Ono što su oni uspjeli ostvariti je da su uspjeli prikupiti čak 518 prijedloga građana i stoga su izrađeno čak 42 zahtjeva i 120 konkretnih mjera. Izradili su i predizborni kviz, 30 ključnih pitanja i usporedbom stavova političkih stranaka. 9 političkih stranaka je odgovorilo na zahtjeve civilnog društva i proveli su veliku komunikacijsku kampanju putem weba, društvenih mreža i raznih događanja uživo. Dakle, od ovih tu ključnih rezultata, od ovih koji nisu spomenuti tu u ovom dijelu ostvareno, evo da je 32.500 tisuće građana je ispunilo predizborni kviz i da je izborna izlaznost premašila 70%. Dakle, oni su stvarno uspjeli mobilizirati građane. Možda, nećemo sad komentirati kakav je možda bio ishod za vrijednosti EU, ali evo, ne znam da li znate, priprema se tamo i referendum, tako da će možda biti i ponovni izbori, ali bar što se tiče same organizacije akcije i kampanja, uistinu se može reći da su bili uspješni u tome, tako da svakako sugeriramo da pogledate malo što su oni radili, te se eventualno povežete ili u neko partnerstvo sa njima za neki prijenos znanja dobrih praksi ili da vam daju savjet oko toga kako voditi kampanju ili akciju s obzirom na njihovu uspješnost i toliku izbornost u Sloveniji, koja je bila među najvećima u povijesti samostalne Slovenije. Tako da u principu ne znam da li je bilo pitanja u chatu, ali da li imate sad nekakva pitanja i nedoumice? U chatu nemamo ništa. Dobro. Da li imate bilo kakva pitanja na koje možemo odgovoriti ili morate razmisliti pa ćete ih poslati online? Niko ništa. Svima malo prerano za izbore. Moramo razmisliti.
moramo raditi. Da, pa je, mislim, malo je rano, ali u principu svakako se možete javiti telefonski ili poslati pitanja ako postoje bilo kakve nejasnoće. Manje više, mislim, imate sve navedeno u uputama za prijavitelje. Ako imate neko konkretno pitanje ili nedoumicu, slobodno se možete javiti putem maila ili poziva. Tako da, evo, jel možda kolegica Milena ima nešto za dodati? Pa nemam zapravo. Hvala. Ili Hvala, druga, Petra. bilo koja druga kolegica iz Zaklade Slagalica, ako imate nešto što je eventualno propušteno, slobodno možete se uključiti. A ako nema, onda ostavljam vas u miru i nadam se da ćemo ipak dobiti neka pitanja. Važan je ovaj poziv, svakako probajte aktivnosti nekako fremati da se uklope u izbore. Može se to napraviti, nije nikakav problem, mi ćemo vam pomoći naravno sa savjetima u mjeri u kojoj možemo. Naravno, ne možemo vam davati konkretne odgovore pojedinačno za svaku organizaciju na takav način savjet što je prihvatljivo, ali možemo u nekakvim okvirima cijelog programa dati smjernice i eventualno kontakt slovenskih organizacija ako ćete biti zainteresirani za neko partnerstvo. Eto, možemo ih pitati da možemo podijeliti kontakte ako imate poteškoća u pronalaženju istih sami. Tako da, evo, to je to. Ako nema pitanja, onda se nadam da ste negdje u klimatiziranim prostorima i da se pazite i dovoljno hidratizirate. Ja bi nešto pitala Petra, još kameru ne mogu upaliti zbog lošeg interneta. Ako sam dobro razumjela, iz ovog što ste vi izlagali, mi možemo za partnere uzeti neke od slovenskih udruga. Tako je, da. Možete, znači, prihvatljivi partneri sve udruge koje su u Europskoj uniji i to naravno uključuje i slovenske partnere. Da, ja bih htjela samo vas pohvaliti prije nego što nastavimo dalje u stvari na radionicu koju smo imali nedavno. Imali smo prilike zajedno sa kolegama iz Slovenije razgovarati i to je u stvari bila baš jedna prilika da se bolje upoznamo, jer ja sam baš razmišljala o nekim od kolega koje sam tamo upoznala gdje bi mogli kao partneri razvijati neke projekte i baš smo i planirali. To mi je super stvar. Hvala. Hvala vama puno na povratnoj informaciji. Cilj cijelog Impact for Values je programa da se međusobno umrežavate sa organizacijama, naravno iz Slovenije, jer su nam oni iz partnerske organizacije, ali naravno sa drugim organizacijama koje su na području Europske unije, gdje smatrate da je to prikladno i potrebno. Tako da, hvala vam puno. Evo, velim, ako bude nekakvih pitanja oko tih partnerstva, ja vjerujem da ćemo vas moći usmjeriti na njih, tako da slobodno se javite i drago mi je čuti da je ovo koristi. Nadam se i ovi naši masterclassi isto. Tako da, evo ga, slobodno se javite. Vi koji jeste financirani već iz Impact for Values 2.0 programa, svakako ćete imati priliku za umrežavanje kroz program jačanja kapaciteta koji slijedi u narednim mjesecima, tako da evo ga, nadam se da će to biti u redu. A za sve druge, evo ga, ja stojim puno na raspolaganju i moj kolega Vili Mance za sva pitanja vezana uz ovaj poziv, tako da slobodno evo nam se obratite ako bude bilo kakvih nedoumica, zabrinutosti i slično. Evo, ako nema, evo, Katarina se samo pojavila. Vidimo li Katarina neko pitanje? Nema Katarina nikakvo pitanje, samo se ispričava što se ne znam zašto uključio mikrofon, ali ok. To je u redu. To se sve dešava i to je sve život. U redu je to. Tako da nema nikakvih problema. Dobro, ništa. Puno vam hvala svima na pažnji i na slušanju. Tu smo za sva pitanja i želim vam ugodan ostatak dana. Pozdrav. Hvala vam. Petra, pozdrav.